Pa ja sam mislio nikad neću pružiti ruke, neću nikad otići kod njih. Ali prvi put kad sam bio, bilo nas 12 generala, ratni hrvatski. Ja kažem predsjedniku, on je tri puta odgađao, ja nisam htio ići. Marko, moj prijatelj, me molio, hoće Zovka da ti dođeš. Šta će sa mnom, ja sam HDZ-ovac, on je čvrsti, ne ovaj briselski HDZ-ovac, on tuđu. Znači mi imamo dva HDZ-a u Hrvatskoj. I HDZ Bosne i Hercegovine do 2000. godine bio kćer HDZ-a Hrvatske. Te Jelavić, poslije smrti predsjednika Tuđmana, tada kada je prvi put bio, znači gore na sastancima i to je to gore, onda je HDZ odvojio se. HDZ, ovdje je to bilo i kompletno vojska ovdje, glavni stožer ministarstva obrane, došao je ministar Vlado Šoj, pa ga pozdravljam, on je bio kao da ustrojite u Hrvatskoj još jednu zbornu buduće. Tako je se gledalo to. Nijedno poteza Vlado Šoj kao ministar Hrvatske kuke Herceg-Bosne obrane nije povukao da nije pitao čipa, šefa. A čif je predsjednik, a šef je Gojko Šušak. Sve su ostali ministri bili tetke. Samo jedan bio ministar obrane. Nisam vam došao ovdje držati lekcije. Ali ću se vratiti, moram na Milanovića, kako smo riješili ova zborna područja i gardijske brigade sve. Tada od nas 12 generala, kažem ja, poštovani gospodine predsjedniče, ja sam takav kako jesam bez lagenezija. Od nas 12, 11 bio je Krešić, bio je Miljavat, bio je Krešo Čos, bili smo svi. Nas 11 je glasovao za moju ljubav, Koli. A samo je Marko Lukić glasovao za vas. On se nasmija, njemu to bilo simpatično i tu s te simpatije došli. Ali ja kažem, ne pripadao. Pa sjedili smo, ja sam više gledao u nju i gori i doli. Po sata ona se okrenula prema meni. Moram vam reći. Ja kažem, i ja njoj govorim životem, više vas ja volim predsjednice nego vaš Jakov. Super. I to je istina. Zaljub je bio napisao o njoj i Gustavu odgusili pjesme, sve za, dali za izbore, džaba izgubila. I ja, kaže on, pa di te je povrijedila? Ja kažem za 4 gardijske brigade HVO i specijalnu policiju HVO, odnosno Mije Jelića, policiju ministarstva unutarnjih poslova, ja dogovorio s njom prije godinu dana, ona vidi mi tiče sad ću. Meni dodijelo više zvat, ne mogu ja nju direktno, nego Deura, mog prijatelja Dumanjskog zeta, koji je bio kapular ovdje, kod IT su tu bili i cure ganjali, u to vrijeme bili svi mladi, eto, on se je oženio, ima 8 rodice, sad ima unučadi, Deur našao je tu duvnu, skola se oženio, ja znam sve živo enciklopedije. I ona na stolu nije se osudila šta će joj reći Bakir Izetbegović. Ali jučer mu je lipo poručio Milanović. Ako HVO je nepostojeći, vrati Galeret koji ti je čači dao Franjo Tuđman. I tako ga treba prisjetiti. Ko su oni da drže? Da nije bilo HVO, on u jednom momentu jučer, Dragan Čović, ja moram prisjetiti, to je moj prijatelj. Ne bi bilo ni Hrvatske, a da nije bilo Hrvatske vojske na ovim prostorima po cijenu sankcija 5.500 je neka bilo, a kasnije rekao sam 12.400 pripadnika Hrvatske vojske na prostorima Herceg-Bosne, ne bi bilo, znači, ni Hrvatske. I jedno i drugo, ne bi bilo Herceg-Bosne, odnosno Hrvatskoj narodu Bosni i Hercegovini, zato smo uspjeli, zato smo prisilili Miloševića, doveli pred gotov čin, zato je došao do Daytona, zato je došao do Washingtona i u poglavlju tomu, tada je odlikao vojnu policiju, tada je u poglavlju najjučer pa ne objavili portal Risak, moj prijatelj Vajka, tu je papir koji sam poslao do Priksinoj do 20 sati. Svi takozvani papirnati generali, neću govoriti o imenima, su rekli da će se dijeliti na tvrđave. A ja sam mu rekao, predsjednič, ako to napravim, nikad vam više doći, neću, ne treba vas, ali HVO je dolje pred njima. Morate podijeliti odlikovanje. Zato je jučer to bilo veličanstven dan. Ja sam sretan da je primljeno odlikovanje u Mostaru. Već danas se oglasio naš poslušnjak Živko Budimir, koji je bio kapular u nosak ofenzivnoj torbi. Znači, bio moj pomoćnik, moj poslušnjak i general Hrvatske vojske. Ali je ružno da on, najprije da je problem Čović i jedino se Čović boji njega. Čega će se on njega bojati? Treba se gledati mene kako sam kupio kuću, da kažem da iznesem te papire, vidite, ja ovdje su originali, ja neću, to napravio moj kolega, moj prijatelj. Ali ja nisam kupio svojih novaca, nego Gojko Šušak je zapovjedio. I na kraju ovog filma,
Ja još imam jednu zadaću. Mate Krizović, vidim da se oglasuje, vi ovdje ima vas možda iz inženjerije, uzemo vam lipe pare, pa sudo već gubio, pa ne smijete preko granice, ali mi je obećao naš ministar, tu je njegov rođak zvone, sve sad obeća ga malo očeša kod Plenkija, da će riješiti se 66. pomijen. 502 vozne jedinice su gori. Zrakoplov koji je jučer doletio u Mostar, Zoran Milanović, odnosno koristi ga najviše vlada, a registraciju ja znam djava, od njoj moj pamet ga je glava kod velika nekakva, a kod kompjuter u glavi ga imam, pamti, ja krenem predsjedniče, ali da, 9A krov, Galić vidim ga gori pozadi, sjedi neće da čuje, on potpisiva to, 140 milijuna kuna tada je skidano sa tih pozicija, i taj zrakoplov je došao 9. mjesec, imam dva Challengera, došao Gojko Šušak, izvadio kućno krilo, znači, u Boston, iz Bostona, u Zagreb. Ja kažem Plenkoviću, nećete leti niko, ja ću tako zadnjeg, mogu ja to sudski spor čini, dok se ne riješi sudski spor, riješio se to. Helikopter H2P3, tu je pilot Nikica Korać, a tu je zapovjednik zrakoplovstva, zato će on kratko reći, Neđo Perić, to je samouka koju smo mi napravili, ali ta dva helikoptera smo oduzeli od muslimana. Kad smo dolazili ovamo tada 10.11.93. Tuđman je rekao koliko imate helikoptera. A tu je bio Agotić, ja sam bio blizu Šušak, Agotić, mi koji smo preuzimali ovdje sve i nikad ne potpisao Šušak i koliko je bio pametan, nešto potpišeš, ode u Hagu, a ovako nema dokaza, uvijek je bilo usmjeno, ja sam bio pješak, tekić, potračko, leti gore, leti dole s autom, hvala vam, dobro vozi i brzo vozi, ali daleko trebaš ići na Sen i to. I tada kaže Agotić i pokojni Jozo Čuletić, prvi zapovjednik ovdje, HVO, imamo šest, kaže Tuđman, od svih šest u Kosići. Znači, zato smo napravili stadion i 30.000 kvadrata, ostali smo tu, ali da ne može prodati se nikom. Ja sam vratio se u općini, sve dao, sve uredili, pa meni bi trebalo jedno milijon godina koliko sam potpisao, ne samo za Bosne, za Grcik, Bustu, i papira, onda Galić mi ne malo prije, da, ja sam usta svih, to je novce, jesi, ali mi smo ih dobro raspačavali, evo, opet upravo, gradili, ceste, Volga, Jorkina, strojeve, znači, bokstvo smo vratili, ali što smo leasinge imali, ostalo je 2000. godine duga, 24 milijuna maraka, 24 milijuna maraka, upamtite, Galić ja popisao za one kamione, ono je još 15, ali nije vratilo, ministarstvo obrane, mi izgubili vlast, vratu nazad, vrag, vražije, one 11. prodal vrat nazad Amerikancima, vratili sve kredite, nikomu nismo ostali dužili, još riješiti inženjeri 66. pukovnju koja će se riješiti, budite sigurni, i čini ja napraviti veliku zbrku. Znači, taj helikopter H2P3 s kojim je letio Tuđman, pa ćete tu vidjeti na ovom filmu, kad mu Petković pridaje prijavak Tuđmanu, pridao je prijavak u Travniku general Nakić, bili su Filip Filipović i Blaškić, a ovdje je pridao Petković, ali da bi vam to opustio, vi morali zatvoriti dvoranu, nema ispit, izlazit jedno 20 sati, imam 500 sati, Tuđmanovi, ali to vam je prava istina.